Nove izmjene i dopune zakona o prostornom uređenju i građenju koje su usvojene od strane poslanika Skupštine Tuzlanskog kantona podrazumijevaju skraćivanje roka za neophodni administrativni postupak pravnih osoba za dobijanje urbanističke saglasnosti, tako da će sada taj rok biti 15 dana umjesto dosadašnjih 30. Kada je u pitanju odobrenje za gradnju, rok je također bio 30, a sada će iznositi 15 dana. Oni rokovi koji su bili na 15 dana skraćeni su na 8, a zatim druga po meni jako značajna izmjena jeste da planski dokumenti, dakle koji se donose, bilo da se radi o planskim dokumentima općine ili županije, mogu se sada mijenjati, mogu se, dakle ostavljena je mogućnost da se već nakon 2 godine može pokrenuti inicijativa za njihovu izmjenu, do sada je taj rok bio 5 godina. Iz postojećeg zakona izbrisan je član koji je davao mogućnost općinskim komisijama za sudjelovanje u davanju urbanističke saglasnosti. Iz resornog ministarstva smatraju da općinske službe imaju dovoljan broj kadrova, te da mogu ovu proceduru provesti do kraja. Također ističe ministar, ovo bi trebalo ubrzati i samu proceduru donošenja planskih dokumenata. Kada je u pitanju samo građenje, pokušamo koliko je to moguće zavesti zakonskim rješenjima određeni red u tom dijelu, tako da se građenje više ne mogu baviti one pravne osobe koje nemaju, dakle, minimalno uposlenu jednu osobu građevinske struke ili druge, dakle, odgovarajuće struke. Pored toga, novi zakon podrazumijeva da će pravne osobe morati imati zaposleno minimalno 7 radnika građevinske ili druge odgovarajuće struke. Na ovim izmjenama radilo se oko 9 mjeseci. Iz resornog ministarstva ističu da se nadaju da će to doprinijeti ubrzanju procesa za dobijanje potrebnih dozvola za gradnju, te na taj način olakšati proces dobijanja dokumentacije pravnim osobama, građanima, ali i privući potencijalne investitore da grade objekte u našem kantonu.